Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča gospođa Potlja. Ljudi čekaju u redu ispred kancelarije kad dolazi jedna otmjena gospođa u bundi sa lisicom oko vrata i u štiklama. Oblačić finog parfema klizi po zraku. Osupnuti profinjenom ljepotom bez riječi, ljudi se razmiču i puštaju gospođu naprijed. Ona dođe do šaltera, nasloni se rukama na šalter, nagne glavu tik do službenice i upita: "Jel gotovo?" Gospođa službenica joj uzvrati: "Nije još gotovo." Pa joj dama sa lisicom uzvrati: "Doći ću ja, Potljam." Isti tren ljudi u redu razočarano uzdahnu. Do sljedećeg susreta. Bog.